Na stadionu hrvatskih Vitezova, Dugopolje je nakon 4 utakmice bez poraza dočekalo hrvatski dragovoljac, koji je stigao s nadom da će doći do ponekog boda u borbi za ostanak u drugoligaškom razredu hrvatskog nogometa. 300 gledatelja vidjelo je zanimljivu utakmicu, prepunu prigoda u kojoj su i jedni i drugi mogli do pobjede. Prvu priliku na susretu vidjeli smo već u drugoj minuti. Nakon jedne neopreznosti i neodlučnosti gostujuće obrane, u prilici se našao Denis Simunović, ali je pogodio okvir gola. Bila je to prva u nizu vratnica Dugopolja u ovom susretu. Gosti su zaprijetili u 9. minuti kad je s nekih 20 metara iz kosa pucao Wisinger. Domaći vratar Picak malo je nesiguran, ali nakon toga igra je zaustavljena zbog prekršaja, pa je nestalo i moguće nove opasnosti za domaće. U 13. minuti opet vratnica zaustavlja pokušaj Dugopolja. Sve je počelo na polovici domaćina kad je loptu oduzeo Vrljičak, povukao i dao loptu za Mandića koji pogađa vratnicu, a na odbijenu loptu nije najbolje reagirao Ante Vrljičak. U 16. minuti lopta završava u mreži hrvatskog dragovoljca, ali drugi pomoćni Ivica Radošević dobro je vidio da se Peričić nalazi u zaleđu, pa je ostalo 0-0. U 20. minuti pokušavaju gosti, povukao je Filipović i sa 17 metara pucao pored vrata. U 25. minuti nova velika prilika za Dugopolje. Slobodan udarac izveo je Balić, kapetan Šviro Peričić našao se u sjajnoj prilici, ali loptu s 2 metra šalje visoko preko gola. Dugopolje ipak dolazi do pogotka 3 minute kasnije. Jednu izbijenu loptu dočekao je Ivan Krstulović Opara i fantastično pogodio za 1-0. U 33. minuti zbog ozljede je kod domaćih morao izaći i Mario Sačar, te je umjesto njega ušao Ivičić. Moglo je Dugopolje u 38. minuti povećati prednost. Odličnu i brzu akciju Mandić na kraju nije okončao pogotkom, iako je bio u 100%-noj prilici. U sudačkoj nadoknadi domaći vratar Dominik Picak brani udarac Krajčika, a nakon toga zaustavlja i dodavanje u 5 metara, pa se na odmor otišlo s prednošću Dugopolja od 1-0. Na početku drugog poluvremena, točnije u 48. minuti, hrvatski dragovoljac dolazi do izjednačenja. Nakon udarca Filipovića, lopta se odbila do Wisingera i to je 1-1. U 54. minuti opasno je na suprotnoj strani. Pogriješio je Korejac Jin Yong Lee, ubacio Krstulović Opara, a udarac Ivičića uspio u korner izbaciti vratar gostiju. Nakon tog udarca iz kuta, nova prijetnja. Miletić je pokušao glavom, a Peričić ne uspjeva loptu skrenuti u mrežu. U 71. minuti vratnica ponovo zaustavlja pokušaj Dugopolja. Ovog je puta pogodio Balić. Zato problema s vratnicama i realizacijom nisu imali na drugoj strani. Sunagić je ubacio, lopta je došla do Krajčeka koji donosi prednost gostima od 2-1. Igrala se 74. minuta. U 81. minuti duel Sunagića i Miletića u kaznenom prostoru domaćih. Gosti su tražili kazneni udarac, a sudac Lukša Klajić pokazao je žuti karton igraču hrvatskog dragovoljca zbog simuliranja. U 87. minuti Dugopolje dolazi do izjednačenja. Odbijenu loptu dočekao je na 16 metara Josip Tomašević, a njegov udarac pokušao zaustaviti Knežević, no lopta završava u golu za 2-2. Dugopolje je nakon toga potpuno pritisnulo u završnici, a priliku za pobjedu imalo je u sudačkoj nadoknadi. Međutim, udarac glavom Miletića završio je i ovog puta na vratnici, pa je svakom pripao po bod. Naš cilj danas je bio da ne izgubimo, to smo i ostvarili, tako da možemo biti zadovoljni. Mogu pohvaliti svoje dečke da su jednostavno stvarno na igralištu izgledali kao momčad. Imali smo plan da se previše ne uvučemo nazad u naših 16 prostora, nego da sa agresivnim istrčavanjem probamo iznenaditi protivnika. Mislim da smo u velikoj mjeri to i uspjeli u tome. Na kraju moramo biti zadovoljni sa bodom, pošto smo izjednačili par minuta prije kraja utakmice. Iako je ova utakmica pokazala da bez obzira što rastemo cijelo prvenstvo kao ekipa, da još uvijek nismo spremni za napad na sam vrh, govorim vam iz razloga, nakon dvije pobjede u gostima, danas manja koncentracija.